posljednjih smo desetljeća sve svjesniji važnosti fizičke aktivnosti. A najsvjesniji među nama zasigurno su studenti Kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Jedna od njih je Ela. Ela, zašto si ti upisala KIF? Bok KIF-a. Ja sam Ela, studentica sam druge godine KIF-a. Taj fakultet sam u stvari upisala jer mi je trening postao sve važniji. Brzo sam shvatila koliko je fizička aktivnost važna. Jednostavno, trening mi je postao dio dana kojem se najviše veselim i to je bio neko vrijeme za mene kada sam odbacila sve brige i probleme. Ela, osim što puno trenirate, kako je u stvari koncipirano studiranje na KIF-u? Pa u stvari na KIF-u student može izabrati dva puta kojim želi ići. Prvi je taj put koji traje 5 godina, to je integrirani preddiplomski i diplomski stručni studij. To je u stvari zanimljivo što student dobije dvije diplome, onu svima poznatu profesorsku za profesora tjelesnog i drugu diplomu usmjerenje koje bira na kraju 3. godine. Drugi put je u stvari SCIT, studijski centar za izobrazbu trenera, gdje se osoba odmah opredjeljuje ili za trenera fitnessa ili za trenera za sportaša. Ono što spaja ta dva različita puta puno je teoretskog znanja, ali i onog praktičnog. O čemu se počne raditi? Pa evo, na mom fakultetu je odlična stvar što jako brzo možeš sve što naučiš u teoriji isprobati u praksi. Ja sam evo osobno prvog klijenta našla već nakon 2 mjeseca studiranja. Naravno, još jednako zanimljiva stvar je što je KIF odlična prilika da probaš neke sportove koje prosječan srednjoškolac nije do sad imao prilike probati, kao na primjer jedrenje ili skijanje. Naravno, to uključuje nekako kratko putovanje sa fakultetom. Također, na KIF-u imamo jako puno stručnjaka, većina profesora je sama išla na kineziološki fakultet i stvarno jedna zajednica kvalitetnih osoba. Ukoliko želiš biti fit i zdrav, ukoliko želiš pomoći drugima da to budu, da to ostanu ili postanu, ako želiš ići na skijanje ili na jedrenje, upiši Kineziološki fakultet Sveučilišta u Zagrebu.